pozdravljam. Upravo smo održali sjednicu i predsjedništva i nacionalnog vijeća na kojoj su bili i naši kandidati za župane u drugom krugu te kandidatkinje i kandidati u velikim gradovima. Napravili smo cjelovitu analizu i ona je pokazala da je Hrvatska demokratska zajednica uvjerljiv pobjednik prvog kruga lokalnih izbora i po broju osvojenih izravno izabranih župana u prvom krugu, dakle 6 naših kolega je to uspjelo, i po broju gradova koji su osvojeni u prvom krugu, po broju vijećničkih mandata u županijskim skupštinama, po broju općina i sa puno većim potencijalom konačnog broja osvojenih i općina i gradova i županija nego što je to bilo do sada, dakle u odnosu na 2013. godinu. Mislim da je analiza izrazito dobra, da smo zadovoljni sa angažmanom, da je naš ukupni postotak koji je negdje oko 31,6% kad gledamo na razini Hrvatske, u cijelosti zrcalio rejting stranke koji imamo na nacionalnoj razini prema svim istraživanjima proteklih mjeseci i potvrdili smo našu politiku i političke stabilnosti, gospodarskog rasta, pravne sigurnosti, društvene solidarnosti i pokazali da smo stranka koja je u stanju biti najbliža našim ljudima u brojnim dijelovima Hrvatske.